Zvoju bih, dalje je bliže. Novoimenovani ambasador Sjedinjenih američkih država u Bosni i Hercegovini Erik Nelson uručio je načelniku odjela za diplomatski protokol Ministarstva vanjskih poslova Mirsadu Bešiću kopije akreditivnih pisama. Nelson je doputovao jučer u Sarajevo gdje je dužnost ambasadora preuzeo dosadašnje američke ambasadorice Maureen Cormack. Uoči dolaska uputio i poruku građanima. Između ostalog je poručio da će Sjedinjene američke države nastaviti davati podršku ljudima koji rade na izgradnji sigurnije i prosperitetnije države. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik primit će sutra akreditivno pismo novoimenovanog ambasadora Nelsona. Početak ceremonije zakazan je za 14 sati u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine. A prošlotjedni poziv predsjednika Sjedinjenih američkih država Donalda Trumpa da se Srbija i Kosovo međusobno priznaju različito je primljen u regiji. Oštrih protivljenja bar javno nema. Inače, svi su suglasni da do kompromisa, ma kako težak bio, jednostavno mora doći. Srbijanski mediji na nož su dočekali Trumpovu čestitku Vučiću. Oni bliski predsjedniku Srbije neprihvatljivim smatraju priznanje Kosova, a posebno platforme koja se nudi iz Prištine. Zvanična politika je nešto suzdržanija. Važno je da ljudi vide u koliko smo teškoj situaciji i da razumeju da stvari ne samo da nisu tako lagodne, ne samo da ćemo imati jednostavne i laka rešenja, već da ta rešenja zaista moraju da budu teška. Ono međutim što nije jasno iz pisma koje je uputio predsjednik Trump, jeste u kojoj mjeri, na koji način bi to trebalo da se, tačni način na koji bi se to trebalo desiti i da li je, recimo, pitanje razmjene teritorija još uvijek na stolu. Albanski novinar Idris Eferi vjeruje da je Minhenska konferencija pokazala prve pozitivne signale za nastavak razgovora. Tom prilikom predsjednici Srbije i Kosova su označeni kao glavni igrači koji su uz puno nerazumijevanja ipak spremni na kompromise. Jako je rano reći u kom formatu će biti ti pregovori, šta će biti zapravo na stolu. Mislim da je u Prištini ipak postoji ta želja da se postigne neko rešenje, jer bi to omogućilo ljudima na Kosovu da žive malo bolje. Zainteresovani smo za pravno obavezujuće sporazume sa Srbijom, za uzajamno priznavanje u aktuelnim granicama. Ono što je platforma Prištine takozvana, to bi sada bilo kao kada bi mi vratili platformu Tome Nikolića od pre 5-6 godina. Slušajte, imamo i mi platformu. Platforma je da je Kosovo pokrajina u sastavu Srbije. Potpredsjednik Srpske liste Igor Simić želi vjerovati da Srbe više niko neće razdvajati, ali vjeruje da se kompromis mora naći. To gledamo onako optimistično, to znači da svi dobijemo, a to je pre svega mir, sigurna budućnost i prekid neizvjesnosti koji ovdje traje više decenija, posebno za njih 20 godina. Ne mislim da je tu situacija na kosovskoj strani takva da bi se recimo podjela Kosova, dakle pripajanje sjevernog dijela Kosova Srbiji, a dobijanje recimo Preševske doline za uzvrat na neki način da bi se na to pozitivno gledalo u Prištini i postavlja se logično pitanje kako će to sve proći ili kako bi to sve prošlo kroz organe u Srbiji. Bez obzira na stavove iz Srbije, jasno je kako pismo Donalda Trumpa ipak nije neozbiljno shvaćeno. Pri tome, srbijanski predsjednik nije krio kako je stav međunarodne zajednice o eventualnoj kompenzaciji na račun BiH neprihvatljiv.